Dobrodošli na kanal Usudi se znati. Ovo je tekst iz spisa Aurelija Augustina Govor o smrti. Čovjek sastavlja oporuku prije smrti. On se brine o onome što ostavlja za sobom, a ne brine se o sebi. Vaša će djeca imati sve, a vi ništa. Vaš duh misli kako da olakša put onima koji dolaze poslije vas, a ne mislite o putu kojim sami idete. Ljudi misle o smrti tek kad vide kako mrtvaca nose na groblje. Onda kažu, to je taj, još jučer je bio među nama. Nema ni tjedan dana kako sam ga vidio, govorio mi je o toj i toj stvari. Kako je to zanimljivo? Kako je čovjek bezvrijedan ovdje na zemlji? To ljudi obično govore dok još plaču za mrtvim, dok mu još pripremaju grob. Ali kad ga pokopaju, nestane iz svih tih misli. Ljudi se opet bave svojim poslovima i nasljednik zaboravlja onoga koga je ispratio i računa koliko vrijedi nasljeđe. I on mora umrijeti. Ali gledajte kako i dalje čini prijevare, otmice, neistine radi vlastitog zadovoljstva, koje nestane još dok čovjek uživa. I što je najgore, ljudi u grobu nalaze potvrdu za pokup duše. Jedimo i pijemo jer ćemo sutra umrijeti. Misao o besmrtnosti pojavljuje se da ublaži ogorčeni izgled groba. Pavao naziva mrtve onima koji spavaju, kako bi objavio buđenje. Ponekad čujemo kako one koji vjeruju u besmrtnost nazivaju luđacima. Tko se, kažu, vratio iz mrtvih? Tko nam je došao reći što biva u donjem svijetu? Jesam li ikad čuo glas svoje braće, svoga djeda, svojih predaka? Bijedni kakvi jeste, vi biste povjerovali kad bi vam otac ustao iz groba, a ne vjerujete ni poslije uskrsnuća Gospodnjeg. A što bi vaš otac učinio kad bi nakratko ustao iz groba i došao vam da se opet vrati u smrt? Pogledajte koliko je veći onaj koji je ovdje. Pogledajte s kolikom je snagom on ustao, jer on više ne umire. Smrt više nema vlasti nad njim. Učenici i vjerni vidješe ga i opipaše. Njihova je vjera tako utvrđena da bi je mogli zatim predati ljudima. Upitajte cijeli svijet. Tko to daje život svijetu?